Bog, dragi moji, dobrodošli na moj novi YouTube kanal Marina Lifts. Ukoliko me možda ne prepoznate iz prošlog uspješnog projekta Fit Nacija, moje ime je Marina, imam 26 godina te dolazim iz Rijeke. U Rijeci također radim kao fitness trener, te osim što sam certificirani fitness trener, također sam i certificirani nutricionist, te student kineziološkog fakulteta. Osim toga, bavim se bodybuildingom, tj. Natječem se u kategoriji bikini fitness, te sam My Protein ambasador. Da, znam, sve stignem, to je prvo pitanje koje dobijem. Što ćete sve naći na ovom kanalu? Pa, ukoliko me možda pratite već na mojoj Facebook stranici Marina Lifts, znate da je moja strast to da vama približim fitness. Vjerujem u to da nitko ne treba biti rob fitnessa, već da je fitness ovdje kako bi služio nam. Pa ćete na ovom kanalu naći razne programe treninga, razgovore o nutricionizmu, savjete što o nekakvim pokretima, što o receptima, te općenito nekakve dogodovštine iz mog svakodnevnog života. Ja ću vas sada prepustiti trailer ovog kanala, a vi se nemojte zaboraviti pretplatiti kako biste imali obavijest svaki puta kada ja uploadam video. Osim toga, nemojte zaboraviti kliknuti i na zvonce kako biste dobili dodatnu obavijest. Dragi moji, počinjemo, vidimo se i treniramo zajedno. Pusa! But if you close your eyes.